Sezona 7. Tako je, napokon je došla ova tu sezona i moram priznat, nevjerojatna je. Super skinovi, super emotikoni, mapa nova, creative mod. Brate mili, ali su fakat napravili dobro. Jako dobro. Tako da dole u komentarima mi recite kako vam se sviđa ove sezona. A usput kad ste već tamo, ostavite like na videu. Tako da ljudi moji, uživajte mi u ovom videu i još ćete vidjeti jako puno Fortnite sezone 7 jer je prezabavno. Uživajte mi i papa. I da, još igru sam na Shimetovom live-u zajedno sa Chofijem i Chodexom, tako da slobodno dole možete vidjeti link kanala pa se pretplate. Uživajte mi, pop. Čekaj, kad bildaš nešto, ne isto je. A, goja, a kad skačeš, kad bildaš, onda se zna zagotrljat. Znaš kako se čuje, vidi ga. Išto, kako glasno. Kako cvijeli, frajer. Pa da, too much je malo, Friend, ja nemam pojma da ću je landat, Ja sam landao na... Kako dobre kuće napravite, ovo je napokon normalne kuće neke, ono. Noko sam frajera, lezi dole patovu jedan. Oh my gosh, šta sam mu napravio? Kod mene lik. Ne brini se ništa. Dolazi tata! Niii, pišao pravi. Oh my god! Oh my god! Da, 0 kilova game danas. Ne znam zašto mi pokazati. Rešio ga kao smuka. Si ubio ovog lika. Bravo. Kod mene dvojica. Jedan ti je nokan, dižem Shimetu. Imam 2 medkita, tako da... Što si toliko agresivni? Evo, skroz naprijed cijeli squad, oh my god! 195! Čim odeš prema gore, vićeš cijeli squad. Dolazim. Dole, iskočim, bravo. Me možeš dići možda Šime? Ajmo 3 snape, ja. Jedan jako low. Snap. I tebe Šime. Gdje je Šime uleteo? Lakrano krštenje se ovo zove. Ej, ali mi vjerujem da se ja pomislio da je Chodex u kraju. Brate mili, ja se fajtam s tobom, Chodex, ja pomožem. Molim! Nije pukao. Nokovan. Korek, iznad vas, iznad kosa. Može kosu. Vrat, još idu likovi. Ide ovaj, ne, ide samo ovaj. Da. Neko ispod nas. Da. Koliko je glup. O, ali me lik nistaro. I mene isto. Jeste vidi koji sprej kod komis? Da. On će sam sebe ubiti, bez. Još jedan. Bravo, dječi. Vasilije Tomić, hvala za sub. Ja noka. Bravo. A drugi desni, Chodex. Pao jedan. Vole dobio. Di je? Vidim ga. Ne! Još ima. 2 puta po 22% je tvoj. To je to. Mrtav. Opa. Daj da ga ja malo brzo, može li to nekako se... Opa. Sližem. Da, toliko sam izgađao ove ljude. Evo, snajper mi je ovdje još. Aj! Mislim, Chofi, ti meni letiše, by the way. Jel ti vidiš ovo isto, Chodex? Što je vidim ja? Vidi ga. Ti su mrtvi, ti su mrtvi. Bravo, bravo. Da, da. Možda smo dići. Nema šansu. Redi, raša. Jel' baš raša, raša ili šta? Da, da, raša. Aha, vidim ga. Ja, opa je ozbiljno, nije granat. Nokan. Ja se šitam, plas. Neću stići. 2 na 2. Shieldom se, pazi, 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 shieldom. To je to. Sam sebe lik ubio. Znači, nema mec, nema mec. Ja nokam dole. Oh my god, iza nas, gdje je to? What? Evo ga, avion. Dobro, tu je lik, spustaj dole kod mene. Pozdrav mali, dobro, dobro. To je to. Gore, gore, pucao dozgo gdje smo zbili mi. Nokan. Aha, kakav hef. Frende, u isto vrijeme smo ga, e. Ako ćeš doći do mene dole pa ćemo se riknuti. Čak sam da vidim. Izgleda je iskočio. Na meni. Šta je to? Met, katastrofa. Ne, ništa ne ovdje ne možeš naći. Trganje ovog metala nema veze s vezom. Ma ništa ne dobio. Kad će Cold Slice streamat? Ne znam ljudi. Sad će mi ovo čak i biti zadnji game jer mene glava bolje ono, znači ne osjećam i više koliko me boli. Moment od infogamera ono. Metak došao sa desne strane, sam 25. Meni prozuju. A likovi na avionu. Aha, vidim da. Ja skočio. Oh my god! Oh my god! Kakav laser! Eno ih, jel ih vidiš na 60? Skroz gore misliš ono, a ne vidim lika na 105. Joj, skočio je! Gledam ovog smotanog DJ-a, samo čekam da stane. Nah, full. Vidi ga ovdje, oči skroz gore. Lol, ove ne može maknuti se sa žičare. Pucaj na nas. Da, vidim. Ja moram napast njega. Da, da, ja te pratim, samo malo sam vidim. Lokan jedan. Tu je lok, kod mene. Dole, dole. Imamo liko, ajde. Sam sebe. To je to. Bravo!